Natjecatelj podredni broj 4 priprema long drink pod imenom Zdenac. A njegov Zdenac se sastoji od vodke, apsolut, zatim od pića, grenadine, vanilije i sve to nadoljeva ananas soku. Za dekoraciju služi grejp, naranča, tikvica i kandirana trešnja. Natjecatelj pod rednim brojem 5 nastupa sa svojom kreacijom pod imenom Dream of Victory. A sloboda se sanja uz pomoć vodke, citron, melon likera, blue kinesova, malibu likera i sve to nadoljeva sa ananasom. Natjecatelj pod rednim brojem 6 priprema svoje kreacije pod imenom Vanilija Greenpeace, a on se sastoji od vodke, vodka vanilija, mango sirup, limonada i fresh kiwi. Za dekoraciju služi lemon, kiwi i trešnja. Jesmo spremni? Jesmo spremni? Jesmo li spremni? Molimo članove stručne ocjenjivačke komisije da daju ocjene za natjecatelja pod rednim brojem 1. We kindly ask the members of the jury to give the marks for the appearance of the drink for the competitors number 1. Dakle, ocjenjujemo natjecatelja pod rednim brojem 1 i ocjena za izgled, appearance. Now, sad. 5, 5, 3. Natjecatelj pod drevnim brojem 1, number 1. I ocjena za aromu, miris. Sad. 4, 4, 2. Natjecatelj pod drevnim brojem 1, number 1. I ocjena za okus, taste, now. 10, 10, 7. Hvala, thank you. Competitors number 2. Natjecatelj pod rednim brojem 2. I ocjena za izgled, appearance. Now. 5, 5, 5. Natjecatelj pod rednim brojem 2. Number 2 i ocjena za miris, aromu. Sad. 4, 6, 2.
Натецате, потребни преди това и очена за окус, тейст, сад. 10, 10, 10. Дякую, хвала. Натецате, потребни броєм 3, номер 3. И оцена за изгляд. Сад. 5, 5, 3. Натецате, потребни броєм 3 и оцена за мирис, арому. Сад. 6, 4, 4. Натецате, потребни броем 3 и оцена за окус, тейст, сад. 10, 10, 10. Thank you. Pozdravimo još jedno natjecatelje, potrebni broj 4, 5, 6, malo da ubiju tremu. Evo,